Ministar obrane Damir Krstičević komentirao je izjavu srbijanskog kolege Aleksandra Vulina koji je upitala o spomeniku bivšem oficiru generalu Pepiću u Srbiji. Rekao da u svakom građanskom ratu postoji onoliko istina koliko i strana. Pepića se početino smatra odgovornim za smrt 11 hrvatskih branitelja. Za nas u Hrvatskoj je samo jedna istina. U Hrvatskoj nije bio građanski rat. U Hrvatskoj je bila ogromna, brutalna, velikosrpska agresija. Predsjednica Draga Kotarović deputovala je u Bukureštu gdje se stao povodom sastanka s domaćim rumunskim predsjednikom Klausom. Dobar dan,